Miljana Kulić prošla je kroz pakao nakon operacije želuca u Turskoj, poslije čega je došla do komplikacije i borbe za život. Realiti zvijezdi je izvađena slezina u kliničkom centru Niš, nakon čega je hitno prebačena u urgentni centar u Beogradu, a kako se sada navodi, Kulićeva pravi haos u bolnici. Kako je kurir saznao iz nezvaničnih izvora, Miljana je prije nekoliko dana navodno napravila haos i to zbog toga što su joj stavili kateter. Iako je mislila da će već biti puštena na kućno liječenje, ljekarski tim ipak odlučio navodno da ostane pod njihovim nadzorom, što je nju dodatno iznerviralo, pa je zbog toga navodno pravila scene na odeljenju na kom se nalazi. Kada su joj rekli da još ne može da ide kući, Miljana je poludjela. Zvala je Mariju da dođe odmah po nju i da je vodi. Rekla je da više ni minut neće da ostane u bolnici. Plakala je, histerisala, uznemirila druge pacijente. Htjela je da iščupa i kateter. Nemoguće je bila. Kaže izvori, dodaje. Kada su vidjeli da je sakrili elektronske cigarete i da je pušila u sobi, odmah su joj ih oduzeli. Prvo nije htjela da ih pred otimala se, baš je bila neprijatna situacija. Kasnije se umirila, ali je nakon nekog vremena molila i preklinjala da joj ih vrate. Ljekari su ostali neumoljivi jer je svaka vrsta cigareta najstrože zabranjena. Pošto se posle opet uznemirila, dali su je terapiju i sedatirali je kako bi se malo smirili, kako ne bi iščupala kateter ili se povrijedila, zaključio je izvor.